Što je veza između pjega i raka? Svjetlo smeđe mrlje kože poznate kao pjege su dio života većine ljudi, neke više od drugih. Oni s najlakšim puti su najviše skloni razvijanju tih mjesta na područjima kože koji imaju najveći kontakt sa ultraljubičastim, uve, zrakama sunca, što ukazuje na povećanje proizvodnje melanina na koži. Pjege i rak rijetko idu zajedno. Osobito kada se radi o pjegama koje se nazivaju lentiginima, koje se razvijaju s teškim opeklinama od sunca. Lentigine su nešto veće i tamnije od običnih epihelidnih pjegica, koje su veličine glave nokta i svijetlo smeđe, ružičaste ili crvene boje. Oni se također neće smanjivati tijekom zime, kao što to čine epohelidi. Drugi obično benigni izrasli uključuju mrlje jetre i seboraične keratoze koje se obično razvijaju na koži starijih osoba. Nijedno od njih nije nužno kancerogeno. Međutim, kada se bilo koji od ovih događaja iznenada promijeni, potrebno je konzultirati liječnika. Kada pjege i rak idu zajedno, to je obično povezano s drugim, jasnijim osobinama. Pjege same po sebi obično neće signalizirati rak. Rak na koži će stvoriti lezije ili abnormalno velike izbočine. Također se može pokazati kao krtica koja iznenada mijenja boju, kao u slučaju melanoma. Liječnik bi trebao biti konzultiran, međutim, svaki put kada dođe do značajne promjene u boji pjegica, čak i onih koje se nalaze u području s malim izlaganjem suncu, Ultraljubičasto svjetlo sunca okrivljeno je za stvaranje pjega i raka, iako prvi nije nužno prethodnik potonjem. Prema Mayo klinici, to je samo jedan uzrok, budući da ne objašnjava sve vrste raka kože koji se javljaju na područjima kože koja obično nisu izložena suncu. Drugi čimbenici koji dovode do raka kože su, poštena koža, prekomjerne opekline od sunca, izloženo arsenu, veliki broj lezija ili madježa, genetska predispozicija i kompromitrani imunološki sustav. Iako su oni sa svijetlom kožom skloni i izlaganju pjega, to ne znači da su pjege zapravo uzrokovale rak, već samo osjetljivost kože. Liječnici redovito predlažu zaštitu kože od uvez raka upotrebom snažne kreme za sunčanje, pogotovo kada nekoliko sati provodite na izravnom sunčevom svjetlu. To pomaže spriječiti stvaranje pjega i raka na koži. Čak i uz ovu zaštitu, tijekom života, osobe s najslabijom kožom su sklonije imati melanocite stanice koje proizvode pigmente u epidermisu prekomjerno proizvoditi pjege.